Dobar večer. U Hrvatskoj gotovo da nema obitelji koja nije kreditno opterećena. Nakon divljanja kredita u švicarskim francima, slična sudbina možda čeka i građane koji su se zadužili u eurima. Naime, Euribor, kamatna stopa o kojoj ovisi cijena nabave novca među bankama, na povijesnoj niskoj razini. Što znači da će krediti u eurima gotovo sigurno poskupjeti. Dio medija procjenjuje i za 40%, teoretski. Sprema li udruga Franak novu kolektivnu tužbu protiv banaka? Mogu li banke zaustaviti rast kredita u eurima? Što sve ulazi u izračun kamata na kredite? O tome večeras govore. Koordinator pravnog tima udruge Franak, Goran Aleksić, dobro večer i dobrodošli. A s nama je direktor istraživanja u Hrvatskoj udruzi banaka, Željko Ivanković. Dobro večer i vama i dobrodošli. Dobro večer. Inače, 40% ili svega nekoliko za većinu Hrvata koji jedva spajaju kraj s krajem, svako povećanje udar je na kućni proračun. Branimir Zekić. Prvo je bio švicarski franak, a sada s naslovnica vrišti euro i najave da će rate kredita ići u nebesa. Iz udruge Franak sve glasnije upozoravaju da banke godinama proizvoljno i protuzakonito mijenjaju kamate, ali još glasnije ministar financija Slavko Linić. Zbog novog zakona o potrošačkom kreditiranju, s bankarima je ušao u otvoreni verbalni rat, koji je trajao tjednima. Samo neka mute. Banke se mogu ili korektno ponašati, ili ćemo mijenjati zakone. Ako treba i 5 puta godišnje. Da se ne bi ponovio slučaj švicarskog franka, maksimalne kamate u buduće će biti najviše za trećinu veće od prosječnih kamata u svim valutama. Novost je i to da kod promjenjivih kamata marža mora biti fiksna. Linić građane poziva da budno prate uvjete pod kojima im banke izdaju i naplaćuju kredite. Sugestija svim građanima, ne prihvaćajte nove uvjete. Ako je ugovorena marža koju ste dobili bila niža, jednostavno nemojte od toga odstupati. Zakon o potrošačkom kreditiranju jednoglasno je prihvaćen i na snagu stupa s prvim danom 2014. Rate u švicarcima bit će manje od 10 do 25%, ali problem ostaju krediti u eurima. Analitičari banaka očekivano kažu da neće biti velikih skokova, iako je Euribor, referentna kamatna stopa europskog međubankarskog tržišta, na najnižoj razini u povijesti i kad tad mora početi rasti. Nedavno smanjenje referentne kamatne stope Europske središnje banke ukazuju da bi se Euribor još mogao zadržati na trenutno niskim razinama tijekom 2014. godine. I moramo naglasiti da ukoliko gledamo očekivanja najrelevantnijih financijskih institucija u svijetu, da oni do 2015. do barem prve polovice ne vide značajnije promjene razine tromjesečnog Euribora. Stotinama tisuća građana koji su se valutno vezali uz euro, za sad se ne može pouzdano reći hoće li i koliko krediti rasti. Pouzdano je jedino da udruga Franak skuplja dokumentaciju za drugu kolektivnu tužbu, dok se ishod prve i dalje čeka. Gospodin Ivankoviću, možda na početku da našim gledateljima pojasnimo mogu li se, odnosno je li realno očekivati, dakle, povećanje rata kredita, neka su mediji donijeli i natpise za 40%, i možete li objasniti gledateljima na koji način kamatna stopa Euribor utječe na ratu kredita? Dakle, prije nekoliko dana prvo se u Večernjem listu, pa u Slobodnoj Dalmaciji, pa na Indeksu i onda na nekim konkurentnim televizijama pojavili su se o tome napisi. Hrvatska udruga banaka izdala je jedno priopćenje koje ima dva bitna elementa. Prvo je da ne očekujemo da bi se to moglo u neposrednoj budućnosti dogoditi, a drugi element bitan je da je to posljedica nespretno donesenog zakona, nespretno formiranja kamatnih stopa, na što je banke prisilio prikazivanja formiranja kamatnih stopa, na što je banke prisilio zakonodavac i na koju su banke mogućnost upozoravale. Naime, da se kamatna stopa veže uz jedan jedini promjenjivi parametar, bilo koji da se izabere, ovisno o tome u čemu se banke zadužuju, što je u njihovoj pasivi. I ako se veže za jedan, iako one formiraju na osnovi više parametara kamatnu stopu, na primjer i na osnovu rizika države koji bi mogao padati ako bi Euribor mogao počeo rasti, recimo ako se Europa počne oporavljati, onda bi rizik države mogao padati, pa bi trošak banaka bio manji, ali je prisiljena, budući da je vezala
morala prikazati da je vezala uz Euribor, da dizati kamatnu stopu samo na osnovi Euribora. Dobro, je li rast Euribora nužno i uzročno posljedično vezano i uz povećanje rate kredita? Je li to jedno ide s drugim? Dakle, banke su prisiljene prikazati u ugovoru promjenjivi dio i nepromjenjivi dio kamatne stope. Taj promjenjivi dio je ovisno kako koja banka vezala uz različite parametre. Jedan od tih parametara neke su banke za neke kredite vezale je uz Euribor. Ako Euribor počne rasti, one mogu i moguće je očekivati da dižu kamatnu stopu za krajnjeg korisnika. A velim, nekad dok je kamatna stopa bila podložna tržišnoj utakmici, premda je bila zaista, mora se reći, manje transparentna i manje jasna potrošaču, postojala je mogućnost, i čak je tako i bilo do izvanrednih okolnosti, da kamatne stope ne rastu tako neposredno kao poluga vezane za određeni parametar. To je jedan od primjera kako u mnogim slučajevima, neću reći uvijek, tržišna utakmica može biti korisnija za potrošača jer se banke međusobno natječu, nego regulacija koja prisiljava da svaka ima svoju brazdu po kojoj ore. Gospodine Aleksiću, ulazimo sad ovim mojim pitanjem na jedno špekulativno područje. Svakog našeg gledatelja će zanimati hipotetički za koliko. Dakle, imali smo švicarce, je li nešto slično možemo očekivati sada s eurima? Postoje dvije mogućnosti da rastu rate u kreditima s eurovalutnom klauzulom. Prva mogućnost je da počne rasti euro. Znači, ako njegov tečaj raste, rasti će i rate. Rašće i rate, je li tako? Druga mogućnost je u onim kreditima koji su vezani uz Euribor. Ako se gospodarstvo počne oporavljati, počet će rasti kamate zbog toga što će rasti Euribor. To su te dvije mogućnosti. Što se tiče ovih govora o tržišnoj utakmici, tržišna utakmica je svakako poželjna. Međutim, banke nisu imale niti prije pravo na tržišnu utakmicu na ovaj način na koji to objašnjava moj kolega sa strane, nego su one morale i prije po Zakonu o obveznim odnosima ugovoriti s potrošačima podatke na temelju kojih se izračunava promjena kamate. Banke nisu ugovarale te podatke s potrošačima, nego su banke svojevoljno to određivale kako se njima sviđa. One bi napisale u svojim općim uvjetima da na kamatu utječe 10 nekakvih elemenata. Sad je možda karikiram, ne mora biti 10, može biti 5. Ali nisu ugovorile formulu na temelju kojih se kamata mijenja. Mora biti ugovoren način na koji se kamata mijenja. Je li to temelj kolektivne tužbe? To će biti temelj tužbe, a to je temelj i privatnih tužbi. Evo, mogu kao primjer reći Srbiju, koja je 2011. godine donijela Zakon o zaštiti korisnika financijskih usluga, gdje je određeno da u svim kreditima u kojima nije određeno ovo o čemu ja govorim, dakle nisu određeni podaci za izračun kamate, u svim takvim kreditima banke su morale promijeniti ugovorne odredbe na način da se odredi fiksna marža na temelju početne kamate i početnog Euribora, Libora ili nekog drugog promjenjivog parametra. I na taj način su kamate u Srbiji pale čak i do 1,2% u nekim kreditima. Zadnja stvar koja se u Srbiji dogodila je ta da je njihova Narodna banka preporučila bankama, dakle svim bankama koje su nezakonito ugovorile kamatu, preporučila im je da vrate klijentima sve preplaćene iznose rata na temelju početne kamate. Znači, morali su izračunati razliku između naplaćenih rata i rata koje su trebali biti naplaćene prema početnim kamatama i tu razliku vratiti klijentima. I banke pristaje na to. Međutim, klijenti ne pristaju zato jer klijenti imaju na sudu pravo na zateznu kamatu. Da, gospodine Ivankoviću, možemo li komentirati ovo? Pa mogu komentirati da srećom Hrvatska je ušla u Europsku uniju pa se harmonizira sa direktivama Europske unije, sa procesima u Europskoj uniji, sa direktivama o promjenjivim kamatnim stopama u Europskoj uniji i ja se nadam da će to u tom smjeru se stvari i razvijati. Do sad nisu se razvijali su se u jednoj hektičnoj atmosferi i zato je došlo do ovih grešaka u koracima koji onda izazivaju rizike za dužnike. Ja ću reći da recimo već od 2009. godine, čini mi se na različite načine pokušava regulirati, mislim pet iteracija, pokušava kamatna stopa regulirati.
Neki put je to bolje, neki put je to gore. Ovaj put se dogodilo to da u jednoj, znate i sami da je zakon o potrošačkom kreditiranju donošen u jednoj dosta napetoj atmosferi, tu ste dali isto ovaj dio te priče, da su došla neka rješenja na koje su banke upozoravale da će doći, ali na koju nisu imali utjecaj jer im nije dan pravo glasa, pravo da ih se sasluša. I ovaj, došlo se u situaciju da rizik koji se, ja se nadam, neće ostvariti, može ispuniti. Što se tiče ovog šta je bilo prije, znate, ovaj, svako vrijeme ima svoje običaje, svoje breme i zato se zakoni i mijenjaju često po nekoliko, mislim, vidimo. Ali samo da dovršim. Udruga Franak ili Udruga Potrošač, kao i cijeli niz hrvatskih udruga, pokazuje da širi svoje područje djelovanja, kako se to kaže, pa recimo kao i Udruga U ime obitelji. Kao... Dobro, ali da ne idemo predaleko. Spomenuli ste zakon... To je dosta važno. Da, ali spomenuli ste zakon... Ali ono što... Zato što to više nije interes rješavanje da, određenog... Ali parcijalnog pitanja. Dobro. Da ne idemo je postojalo, da ne idemo sada, koje da ne, treba riješiti. Gospodine Ivankoviću, da ne idemo previše, ja bih molio gospodine Aleksiću, ovaj, ipak domaćin sam u emisiji, pa ću dati vama riječ bez obzira na vaše sugestije, ali činjenica jest da zakonom o potrošačkom kreditiranju niste zadovoljni ni vi. Naravno, zato što on riješio samo privremeno socijalno najugroženiji dio stambene kredite u valutnoj klauzuli Franak. Taj zakon je trebao riješiti na isti način kao što je riješio zakon u Srbiji. Znači, treba obuhvatiti sve kredite i u svim kreditima u kojima su kamata nezakonite riješiti to na takav način. Dobro, zašto spominjete stalno primjer Srbije? Zato jer su oni to riješili konkretno, realno i kako treba. I kad se govori o ovome što kaže gospodin Ivanković, svako vrijeme nosi svoje breme. Ja mogu reći da svako vrijeme nosi svoje breme, ali ovo o čemu ja govorim je staro 2000 godina. U rimskom pravu nije bilo dopušteno cijenu ugovarati na neodređen način, jer kamata je cijena u stvari. Cijena koju plaća potrošač. Znači, ta cijena mora biti ili određena ili odrediva. Ako je kamata fiksna, cijena je određena. Ako je kamata promjenjiva, onda je odrediva samo u slučaju ako su ugovoreni podaci na temelju kojih se kamata mijenja, to piše u Zakonu o obveznim odnosima i isto tako u Zakonu o obveznim odnosima piše ako to tako nije ugovoreno, onda je kamata ništetna unatoč potpisu. A ništetnost nikada ne zastarijeva. Prema tome, stvar je potpuno jasna. Imamo pravomoćne presude u Srbiji, imamo pravomoćnu presudu u Crnoj Gori gdje je odlučeno da ne smije biti istovremeno i valutna klauzula i promjenjiva kamatna stopa, imamo pravomoćnu presudu u Bosni i Hercegovini, imamo pravomoćnu presudu Vrhovnog austrijskog suda, to je najjača stvar, što je Vrhovni austrijski sud presudio u jednom procesu da se valutna klauzula švicarski franak u konkretnom slučaju proglašava ništetnom zbog toga jer klijenti nisu bili upozoreni na rizik. Vrlo kratko, da, samo još kratko digresija, ali gospodine Aleksiću, vi ste nezadovoljni i HNB-om kao regulatorom. HNB uopće ne polaže nikakvu važnost na pravo. HNB se bavi samo ekonomijom i to je isključivo ekonomijom banaka. Stvar je u tome da istina je kad banke kažu da one ne zarađuju ekstra profit. Banke u Hrvatskoj ne zarađuju ekstra profit. Ekstra profit zarađuju vlasnici, banke majke. To se može dokazati. Dobro, gospodin Ivanković, izvolite. Mogu sad ja. Da. Hvala vam lijepa na prilici. Dakle, o čem je riječ? Riječ je o tome da se zaista pod bujicom je potpuno nerelevantnih argumenata donose loši zakoni, što se ovaj put i dogodilo. Pod bujicom neusporedivih slučajeva. Recimo, taj austrijski slučaj koji je možda jedini relevantan je pojedinačni slučaj za jedan odnos osobnog bankara i jednog dužnika. To je, dakle, ne za generalnu situaciju. Jedan dužnik i jedan osobni bankar koji nije ispunio svoju ulogu. Dakle, to je nešto sasvim drugo od kolektivne zloupotrebe položaja, što se pokuša implicirati. Ono što sam ja prije htio reći, dakle, da, stvaraju se loše atmosfere u kojima se donose loši zakoni na netransparentan način i negiraju se ovlasti regulatora, odnosno institucija sustava. To je ono što nam se cijelo vrijeme događa ne samo u slučaju Udruge Franak, nego i u slučaju mnogih drugih udruga koje zapravo ne ispunjavaju funkciju udruga da rješavaju određeni svoj pojedinačni ispravljanje neke nepravde, rješavanje nekakvog konkretnog problema, nekog interesa, zastupanje nekog interesa, nego se pretvaraju u parapolitičke organizacije, što
ja nemam ništa protiv. Vi hoćete reći da udruga Franak izlazi iz svojih okvira? Točno. Da dovršim, što se potpuno sad vidi, što se sad pokazalo. Stvari u tome, ja nemam ništa protiv da budu političke organizacije i da se bave političkim pitanjem, dakle, da imaju pravo uređivanja odnosa unutar zajednice, ali na transparentan način. Političke organizacije imaju proceduru kojim utječu na donošenje odnosa unutar zajednice. Mi smo u situaciji da svako uređuje državu kako mu se Dobro, sviđa. Mi smo na samom kraju emisije. Ja bih vas vratio nazad na polje na kojem smo se našli i okupili ovdje večeras u studiju. Euribor, od toga Tako smo je. Krenuli. Naravno, ali ćemo se vratiti vrlo kratko na završnu misao. Očekuje nas pravomoćna presuda u slučaju Franak. Gospodine Aleksiću, u kojoj fazi je u ovom trenutku postupak i možda zaključna teza vrlo kratko? To ne možemo znati. Visoki trgovački sud o tome odluči. Mi ne znamo u kojoj to fazi, ne znamo kada će oni donijeti pravomoćnu presudu. Ali mi ćemo pokrenuti najvjerojatnije novi kolektivni proces zbog svih drugih kredita koji imaju nezakonite kamate. Te kamate su nezakonite, ja to ovdje tvrdim i mi ćemo to dokazati i može pričati ko šta hoće, ali te kamate su nezakonite ugovorene, to je jasno kao dan. Da, gospodine Ivankoviću, kratko, vi iz Hrvatske udruge banaka upozoravate da bi presuda, ukoliko bude išla protiv banaka, mogla ozbiljno uzdrmati financijski sustav i Hrvatsku prikazati kao, recimo to tako, nesigurnu zemlju. Ja sam to pisao svojedobno, međutim ne želim ulaziti u situaciju da dovoditi se u situaciju da utječem na sud, kako se to kaže. Ja sad radim u Hrvatskoj udruzi banaka, dakle formalno posredno jedno je od strana i to nema nikakvog smisla. Po onome kako je tužba napisana, svojedobno sam izračunao kad bi se tužba prihvatila u tom obliku, a moram spomenuti još jedan današnju vijest o mađarskom sudu koji je de facto priznao valutnu klauzulu, to je današnja vijest, de facto priznao valutnu klauzulu kao da je validna u ugovorima. Dakle, ako bi se priznala ova tužba koja je negirala valutnu klauzulu i presuda koja je negirala valutnu klauzulu, onda bi to bila, onda bi to bilo zapravo rušenje sustava. I meni to i je problem kod tih neformalnih političkih organizacija što djeluju izvan sustava. I što ne mijenjaju sustav na regulirani Dobro, način. Legitimno ili legalno? Što? Djelovanje izvan sustava, po vama. Pa nisam rekao da krše zakone. Da? Dobro, izvolite. Mađarski vrhovni sud je odlučio da je valutna klauzula u redu i da banke nisu krive za rizik rasta tečaja. Ali isto tako Mađarski vrhovni sud presudio da niži sudovi, ako odluče da je valutna klauzula u pojedinom ugovoru ništetna, da u tom slučaju taj ugovor mora ostati važeći, da mora sud pronaći način da stavi unutra odredbe koje će i dalje ugovor napraviti važećim. Dakle, nije Vrhovni sud napravio ništa drugo što mi imamo i ovdje. Ista stvar se dogodila ovdje, sudac Dobronić je upravo to napravio, presudio da je valutna klauzula ništetna, ali je napravio jedan način da ugovor i dalje ostane važeći i da se može po njemu i dalje naplaćivati otplatne anuitete. Pitanje je vrlo složeno, ali pokušajmo na kraju emisije malo relaksirati situaciju ovdje u studiju. Pretpostavljam da je jednima i drugima da su građani konačan interes i zapravo da izađu kao pobjednici cijele priče. Je li moglo, dakle, sve ovo što stoji sada iza vas, se prevladiti na način da se sjelo, dogovorilo i jednostavno izišlo javnost bez ovakvih sudskih posljedica? U godinu dana što sudjelujem u ovoj diskusiji, svaki put, i evo sad i ovaj put ću reći, kad govorim, ali sad samo ne o bankovnom sustavu, nego o dužnicima u švicarcima, neki su gadno stradali i moralo im se pomoći i banke, i sustav, i država, i zajednica. Dakle, to uopće nije upitno. Neki su gadno stradali, čak i kad su bili možda bogatiji. Nema veze, gadno su stradali, trebalo im se pomoći. Ne svi. I to je trebalo biti fokus rješenja, a ne mijenjanje, nasilno mijenjanje sustava. Da. Radi se o vladavini prava, ne radi se o socijali. Vladavina prava mora ovdje zavladati, u tome je cijela mudrost. Ako presuda u Franku postane pravomoćna, to će značiti da 8 milijardi kuna ulazi u državu kroz potrošnju. To je sve. Znači, mi smo u stvari jedna od najvećih antirecesijskih mjera u Republici Hrvatskoj, ako to prođe. Gospodine Aleksiću, gospodine Ivankoviću, hvala lijepa što ste bili gosti govornice. Poštovane gledateljice i gledatelji, bilo ovo sve u večerašnjoj emisiji. Naravno, ostanite uz program Hrvatske televizije.